gospodina Čačića ne moram posebno predstavljati, mislim da ga svi znate. I drago mi je ovdje u stvari, onak rekao bih, da imamo ovdje bivšeg župana gospodina Čačića, imamo sadašnjeg župana gospodina Matiju Poslac, imamo budućeg župana gospodina Istera. Molim Varaždince, jer grad Varaždin čini praktički 1/3 glasača Varaždinske županije, da olako ne shvate drugi krug. Izlaznost je vrlo bitna. Pozivam vas da svi vi koji ste glasali za mene, za Brunija i gospodina Čačića, da izađete na drugi krug izbora. 80% građana ove županije, mislim da gotovo najviše u Hrvatskoj, je stalo iza lijevog centra. Propustili smo 4 godine europskih projekata, europskog novca. Sad moramo pokazati snagu i sposobnost, ne samo da potvrdimo svoj identitet, te vrijednosti Europe, nego i pokazati sposobnost da ovaj priliv novca, koji neće biti takav nakon 27. realiziramo na korist građana ove županije. Bruno to zna. Jedino tako, jednim zajedništvom, uključivošću, zajedničkom suradnjom i snažnom podrškom međusobnim projektima možemo razvijati sjever Hrvatske kao najvitalniji, najprosperitetniji i najuspješniji dio Hrvatske po gospodarskim rezultatima, po privlačenju europskih fondova i jednostavno na taj način moramo biti primjer cijeloj zemlji. 2/3 županije rekla je da želi promjenu i promjena će se dogoditi. Aktualni župan, bivši je župan, samo to još ne zna. Uz mene su danas ljudi koji će napraviti tu promjenu. U prvom redu gospodin Ratko Čačić, koji je osvojio svaki 5. glas u našoj županiji. O njemu ne treba trošiti riječi. Ljudi su zapamtili sva njegova postignuća i to su mu honorirali. Uz mene su danas i ljudi iz nezavisne platforme Sjever.